Vjerojatno znate da će nas ove godine na Eurosongu u Švedskoj predstavljati samo za tu priliku oformljena klapa i to s pjesmom Gorana Topolovca Mižerija. Jučer u studiju 4 Hrvatskog radija snimala se upravo ta pjesma, pa smo mi priliku iskoristili da upoznamo članove te super klape. Ja sam Marko Škugor, tenor. Ja sam Ante Galić, tenor. Ja sam Ivica Vlajić, bas. Ja sam Leon Bataljaku, bariton. Ja sam Bojan Kaveđija, bas. Ja sam Nikša Antica, bariton. 1, 2, 3. Ovo su mladi, ali vrlo iskusni pjevači koji dolaze iz klapa Kampanel, Crikvenica, Sebeniko, Grdelin i Sinj. Uvježbavali su se pod stručnim vodstvom producenta klapskog pjevanja maestra Mojmira Čačije. Čim smo dobili poziv da klapa predstavlja Hrvatsku na Eurosongu, opće među klapskim svijetom je nastalo nekako, ja bih rekao, oduševljenje. Bez obzira koji su pjevači, sve će klape nekako biti na dobitku. Bitno je bilo da smo izabrali pjesmu koja ima taj dalmatinski ugođaj. Dakle, da se klapa može najbolje i najljepše izraziti. Zanimljivo je da autor te prave dalmatinske pjesme dolazi iz Duge Rese. To je jedna ljubav prema toj glazbi, prema toj klapskoj glazbi, prema općenito Dalmaciji. Pjesmu sam isključivo pisao za natječaj za Doru. On je bio raspisan takav kakav je, znači izričito za klapsku pjesmu. I tako sam pristupio poslu, znači imao u glavi općenito i scenu, već kako bi otprilike mogla u Malmeu biti, svjetla, kako bi nešto trebalo biti. Znači tako sam cijelu priču imao u glavi, eto, tako je pjesma i nastala. Naravno, sada slijedi pakiranje tradicije u moderno ruho, za što je zadužen glazbeni producent Nikša Bratoš. Bez obzira što je to autohtono hrvatsko, što je nešto dakle naše domaće i samim tim i malo arhaično, bilo bi bez veze da to nudimo svijetu bez nekakve, ajde recimo to tako, moderne ambalaže. Dakle, nešto što ne bi smjelo odskakati ne bi smjelo pretjerano ubosti u oko normalnog Evropljanina, na neki način približeno pakiranju, a opet da ostane tih autohtonih elemenata dovoljno da se njima možemo pohvaliti. Dečki iz ove super klape, koja će uskoro dobiti ime, do sada nisu pjevali zajedno, ali to nije predstavljalo nikakvu prepreku. Pa mislim da kako se nismo većina znali prije, da smo kliknuli jako dobro i da će to biti, za sad ide super i mislim da će tako nastaviti sve dalje. Sada slijedi završna obrada, predstavljanje pjesme hrvatskoj javnosti i naravno snimanje spota.